E lezi. Lezi mrtav. Sjedi. Sjedi. Daj puši. Daj puši. Ajde sjedi. Sjedi tamo. E čučni. Čučni. Daj pi. Ponovo drugi servis. Daj šapu. Daj drugu šapu. Drugu. Drugu šapu. Drugu. Daj drugu. Daj drugu. Dobar recept. Fino vraća servis i odmah nakon toga svoje šira ima 50% bodova protiv servisa. Gdje je dupir? To je jako visoko. Gdje je dupir? Donesi dupir. Gdje je dupir? Daj dupir. Donesi. E, sjedi. Sjedi. Auti to je ipak došlo do njegovo vrijeme. Servira za prvi set. Mrtav? Od 3-1 na 5-3. 4 gema zaredom. Ivan Dodik. Ajde, prosi gore. Prosi. Prosi. Sad prosiš. Prosi. Prosi. Bela. Prosi.